započnimo, dakle, ovo bogoslužje riječima: blagoslovljen Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslovljeno kraljevstvo njegovo, sada i do vijeka. Amen. Aleluja! Krist je uskrsnuo. Uskrsnuo je Gospodin doista. Aleluja! Svemogući Bože, pred Tobom su sva srca otvorena, sve želje znane i sve tajne otkrivene. Nadahnućem svoga Svetoga Duha očisti nam misli srca, kako bismo Te savršeno ljubili i dostojno veličali Tvoje sveto ime po Kristu Gospodinu našem. Amen. Naš Gospodin Isus Krist rekao je: ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim. To je najveća i prva zapovjed. Druga je ovoj slična: ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. O tim dvijema zapovjedima visi sav zakon i proroci. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodin s vama. I s Duhom Tvojim. Pomolimo se. Svemogući Bože, po svome jedinorođenome Sinu Isusu Kristu, Ti si pobjedio smrt i otvorio nam vrata vječnoga života. Daj nama koji radosno slavimo dan Gospodnjeg uskrsnuća, da Tvojim životvornim duhom budemo uskrišeni iz smrti grijeha po istome Kristu Isusu Gospodinu našemu, koji s Tobom istim duhom živi i kraljuje, jedan Bog, sada i do vijeka. Amen. Amen. Možemo sjesti i čućemo prvo čitanje iz Božje riječi. Čitanje dijela apostolskih. U one dane prozbori Petar i reče: vi znate što se događalo po svojoj Judeji, počevši od Galileje nakon krštenja koje je propovijedao Ivan, kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji Judejskoj i u Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na drvo. Boga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje. Ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima. Nama, koji smo s njime zajedno jeli i pili pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti. Ovo je onaj koga Bog postavi sucem živih i mrtvih. Za nj svjedoče svi proroci, da tko god u nj vjeruje po imenu njegovu prima oproštenje grijeha. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Jasno da Bog za mene ima Bog. Jasno da Bog za mene ima Bog. Sam životom riječima svakog dana slavim ga. Jasno da Bog za mene ima Bog. Jasno da Bog je sa mnom svaki dan. Jasno da Bog je sa mnom svaki dan. Sa životom riječima svakog dana slavim ga. Jasno da Bog je sa mnom svaki dan.
Ja znam da Bog na dobro vodi sve. Ja znam da Bog na dobro vodi sve. Saživa to rečima, sada nas slavila. Ja znam da Bog na dobro vodi sve. Naš velik svetitelj, jesam tada siguran, Isus je za mene sve, noćnom rukom vodi me, rozpusti svita to, gore u nebesima, pokajam dan, preslavan dan, više dan. Pokajam dan, preslavan dan, više dan. Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Amen, amen. On je umro i uskrsnuo. On je umro i uskrsnuo. On je umro i uskrsnuo. Amen. Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Aleluja, Isus dolazi. Amen. Amen. Sveto evanđelje Gospodina našega Isusa Krista po Ivanu 20. poglavlje od prvoga redka. Prvoga dana u tjednu rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku kojega je Isus ljubio, pa im reče: Uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova, jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Evanđelje Gospodinovo. Slava tebi, Kriste. U ime Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Možemo sjesti. Dobro nam je biti u domu Gospodnjem. Dobro je slaviti onoga koji je za nas došao na ovu zemlju. Postao jedan od nas, Emanuel, Bog s nama, Bog među nama. Živio radi čovjeka, živio za čovjeka. Umro za čovjeka. I to ne bilo kakvog čovjeka. Umro za griješnika. Umro za onoga tko ga je odbacio, tko mu je leđa okrenuo, tko ga je pljuvao, tko ga je vrijeđao. Ali je i slavno uskrsnuo, pobjedivši smrt i grob. Isus je živ. Zašto tražite
živoga među mrtvima, nije ovdje, uskrsnuo je, reče anđeo Gospodnji. I do danas ta vijest, ta riječ odzvanja, jer doista Krist je živ. Živ u našim srcima, živ u svojoj crkvi, živ u vječnosti i život daje svima onima koji ga slijede, svima onima zbog kojih je otišao pripraviti stan i kaže kad pripravim, doći ću opet i uzeti vas k sebi da budete tamo gdje sam ja. Veliki tjedan koji prethodi Uskrsu započinje klicanjem i slavljenjem Krista. Isus ulazi u Jeruzalem i mnogi ga slave, bacaju odjeću pod njegove noge, mašu palminim grančicama, jer očekuju izbavljenje, očekuju da će Krist postati kralj, očekuju da je njihovim mukama došao kraj i da će oni sada biti povlašteni. Ali nedugo zatim, jer njihove nade se nisu ispunile, njihova očekivanja se nisu ispunila, odbacit će ga. Umjesto klicanja vikat će raspni ga, raspni. I predat će ga na smrt. Upravo zato jer Krist nije bio po njihovoj mjeri. O koliko puta mi danas tražimo Boga po našoj mjeri, da se nama prilagodi. Ali Krist je došao, prilagodio se nama, postao čovjek, postao jedan od nas, da bi mi postali slični njemu, da bi mi postali kristoliki, da bi mi slijedili njegov primjer, njegov put, jer jedino je to put kojim ga možemo slijediti u vječnosti. Krist je odbačen, doživio je izdaju, duševnu patnju, suđenje, muku, najstrašniju smrt koju je čovjek ikada mogao iskusiti. I sve se to dogodilo onome tko je ljubav, tko je samo činio djela ljubavi, djela milosrđa. U tjelovnjenoj ljubavi događa se najveća nepravda. On koji je uzeo lik sluge i ponizio sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu, kako nam kaže apostol Pavao u Filipljanima poslanici u 2. poglavlju 7. i 8. stih. Ali križ nije Kristov kraj. Bila bi to doista tragedija, najtužnija i najtragičnija životna priča da je Isus ostao na križu i da je križ završetak svega u vezi s Isusom. Bila bi to najveća nepravda koja se dogodila pravedniku, čovjeku čije ruke nisu činile zlo nikada, čije noge nisu hitale na zlo, čije usne nisu nikada laži izgovorile i čija djela nikada nisu bila djela mržnje, već samo djela ljubavi, zagrljaja, prihvaćanja. Davno bi ga mi zaboravili da je križ bio kraj. Tko bi ga se sjećao? Ali oni koji su ga izdali, osudili, koji su ga mučili i razapeli, nisu znali da ništa od toga ne bi mogli učiniti, da to nije bila volja očeva i da nije to bila, dakle, žrtva, dragovoljna žrtva. Krist je spremno otišao na križ, dragovoljno ponizivši se. I upravo je to najveći primjer ljubavi, da onaj koga smo odbacili nije odbacio nas. Da onaj koga mi nismo ljubili, on je ljubio nas. Da onaj za koga mi kažemo da možemo bez njega, da je nama po križu rekao: ja ne mogu bez vas. Ja vas želim u svom zajedništvu i preuzimam kaznu vašu na sebe. Ali onoga po kome je sve stvoreno, onoga koji je život i bez koga nema života,
smrt nije mogla zadržati. Grob nije mogao zadržati začetnika života. U rano nedjeljno jutro zemlja se zatresla. Kamen je odvaljen, veliki, težak kamen. I uništio je, dakle, ono veselje i radost pakla. Pokvario je Krist radost Sotone i njegovih demona koji su klicali od radosti kada je Isus bio na križu. Međutim, u rano nedjeljno jutro Krist ustaje iz groba. Život ustaje i svima onima koji su u grobu život daruje. Njegova smrt i njegovo uskrsnuće najveći su čin pobjede. Pobjede. Pobjede nad smrću, pobjede nad grijehom, pobjede nad tamom. Tama nema posljednju riječ. Jer svjetlo mora odagnati tamu. Uskrsnuće Kristovo daje nama svima nadu i zato apostol Pavao kaže, ako se samo u ovome životu uzdamo u Krista, onda smo najbjedniji ljudi na svijetu. Ako je samo to naša nada, onda kršćanstvo nema smisla. Ali to je snaga kršćanstva. Da mi ne slavimo nekog osnivača religije, nekog proroka koji je završio život kao i drugi. Mi slavimo onoga koji je život, koji je rekao ja sam put, istina i život, ja sam uskrsnuće i život. I to je potvrdio. To nisu bile samo njegove riječi. To je svojim djelom, svojim činom i potvrdio. I zato Kristova smrt nije najtragičniji događaj u povijesti ljudskog roda, već djelo najveće ljubavi, a njegovo uskrsnuće najslavnije djelo pobjede nad tamom, zlom, patnjom, nepravdom i smrću. Vrijeme u kojem mi danas živimo obilježeno je upravo velikim tjednom, tom tamom, dakle, izdajom, mučenjem, stradanjem, patnjom. Svijet je nadvijen tamom i tama kao da pobjedonosno kliče svakoga dana iz naših ekrana, iz medija, kao da zlo pobjeđuje. Ali to se samo tako čini jer ne može zlo imati posljednju riječ. Nada uskrsnuća je nada i u pobjedu. Pobjedu nad Sotonom, pobjedu nad tamom i ovo vrijeme u kojem živimo jednoga dana će biti prošlost jer Krist dolazi i pobjedonosno će on kao vladar nad svime i nad svima stati. Veliki borac za ljudska prava je rekao, Martin Luther King, kršćanstvo jasno potvrđuje da iz duge borbe između dobra i zla dobro na kraju ipak mora pobijediti. Veliki petak mora ustupiti mjesto pobjedničkoj slavi uskrsnuća. Možda i ti prolaziš kroz svoj veliki tjedan. Možda prolaziš kroz bol, tugu, izdaju, patnju, ali radosna vijest je da je Krist slavno uskrsnuo i da je on pobjednik. Pobjednik i u tvome životu. Pobjednik u mome životu. I u toj vjeri i sigurnoj nadi u Krista uskrsloga sretan svima i blagoslovljen Uskrs, dan pobjede. Aleluja. Krist je uskrsnuo je Gospodin doista, aleluja, kličemo. A danas je radost da svi kršćani slave Uskrs istoga dana. Čujemo kako se danas slavi po julijanskom i po gregorijanskom kalendaru. Novinare neka treba podučiti da
se Uskrs ne slavi po julijanskom i gregorijanskom kalendaru, već po izračunu takozvanoj istočnoj i zapadnoj paskaliji, i ove godine se to poklapa kao što se to događa dakle svakih nekoliko godina. Nekada je razlika mjesec dana, nekada manja, a nekada u isti dan. I ja vjerujem da se danas nebo raduje da kršćani istoka i zapada, i katolici, i pravoslavni, i protestanti, i svi drugi slave istoga dana Kristovo uskrsnuće. I zato svima onima koji dolaze iz istočne tradicije, bilo da su ovdje danas sa nama ili nas gledaju dakle putem interneta, također želim sretan Uskrs s onim tradicionalnim pozdravom Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese. Neka doista Kristovo uskrsnuće bude naš siguran temelj, sigurna nada i u naše uskrsnuće i u naš život u vječnosti s Kristom. Amen. Amen. Tu budemo pjevali sljedeću pjesmu, mi ćemo darivati naš dar za potrebe djela Božijega. Iste o Tvoje ime sad ovdje svi, ona mi vjerujemo da si sama Ti. Bez Tebe mi bismo jedni preslani, za život nam snage daj. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Za život nas snage daj. Mi sve po ovoj Gospi svoj dobavi, odvojaj uvijek s nama Te ostati. Ostani s nama, blagoslovi svaki dan, za život nam snage daj. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Za život nam snage. Uskrsni Kriste, Tebi vjerujemo mi, da i naš Uskrs jednom mora svanuti. A znamo da za Uskrs treba trpjeti, za život nam snage daj. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Za život nam snage daj. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah.
Amen. Smilovao vam se svemogući Bog. Oprostio vam grijehe vaše po Isusu Kristu, Gospodinu našem. Osnažio vas u svemu dobru i silom Duha Svetoga sačuvao vas za život vječni. Amen. Sveti Ivan govori, a kod koji sagriješi zagovornika imamo kod Oca Isusa Krista pravednika, on je pomjenica za grijehe naše. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. I s duhom tvojim. Isus je rekao, hodite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Došli smo Kristu po njegovoj riječi, po ohrabrenju koje nam daje. Dođimo i sada Kristu, dolazeći na gozbu na koju nas on poziva, dolazeći k stolu njegovu. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Uzdignimo svoja srca, Uzdižemo i Gospodinu, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da uvijek i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Jer prvo nam je da hitamo hvaliti tebe zbog slavnog uskrsnuća tvojega Sina, našega Gospodina Isusa Krista. On je pravo paskalno janje, žrtvovano za nas, koje je oduzelo grijehe svijeta, koje je svojom smrću uništilo smrt, a svojim uskrsnućem na život ponovno nam izvojevalo život vječni. Stoga s anđelima i arkanđelima i sa svom nebeskom zajednicom hvalimo i uzvisujemo tvoje slavno ime, hvaleći te bez prestanka i govoreći svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Sva slava pripada tebi, svemogući Bože, Oče naš nebeski, jesi nam po svome velikom smilovanju dao Sina svoga, Isusa Krista, da pretrpi smrt na križu za naše otkupljenje. Prinio je samoga sebe jednom kao potpunu, savršenu i dostatnu žrtvu, prinosi zadovoljštinu za grijehe cijeloga svijeta, ustanovio je i u svome svetom evanđelju zapovjedio nam da nastavimo trajno se sjećati njegove predragocjene smrti i žrtve sve dok ponovno ne dođe. On je one noći u koje je bio izdan uzeo kruh, zahvalio, razlomio i dao ga svojim učenicima govoreći, uzmite i jedite, ovo je tijelo moje koje se daje za vas, činite to meni na spomen. Isto tako, nakon večere, uze kaleš zahvalivši, dade svojim učenicima govoreći, pijte iz njega svi, jer ovo je moja krv novoga saveza koja se prolijeva za vas i za mnoge na oproštenje grijeha. Činite to kad god pijete meni na spomen. Radi toga, Gospodine Oče nebeski, po ustanovljenju tvojega ljubljenoga Sina, našega Spasitelja Isusa Krista, mi tvoje ponizne sluge, pred tvojim božanskim veličanstvom, s ovim tvojim darovima koje ti sada prinosimo, slavimo spomen tvoga Sina koji nam je ovo zapovjedio činiti, sjećati se njegove blagoslovne muke i predgocjene smrti, njegova uskrsnuća i slavnog uzašašća. Iskazujemo ti najsrdačniju zahvalnost za nebrojene milosti koja ta otajstva u nama proizvode. Milosrdni Oče, najponiznije te molimo, usliši nas po svojoj svemogućoj dobroti, udostoji se svojom riječju i Duhom Svetim, blagosloviti i posvetiti ove tvoje darove i stvorove kruha i vina, kako bismo uzimajući po tvome svetom ustanovljenju tvojega Sina, našega Spasitelja Isusa Krista, na spomen njegove muke i smrti mogli biti dionici njegova blagoslovenoga tijela i krvi. Iskreno čeznemo za tvojom očinskom dobrotom, da milostivo primi ovu našu žrtvu hvale i zahvale. Najponiznije te molimo da po zaslugama i smrti tvojega Sina, Isusa Krista, i po vjeri u krv njegovu, mi zajedno s cijelom tvojom crkvom zadobijemo oproštenje naših grijeha i sve druge milosti proizašle iz njegove muke. Prinosimo ti, Gospodine, ovoga časa, izručujemo ti nas, naše duše i tijela, da budu prihvatljiva sveta i živa žrtva tebi. Ponizno te molimo da mi i svi drugi,
koji će biti dionici ove svete pričesti, možemo dostojno primiti predragocjeno tijelo i krv Tvojega Sina, Isusa Krista. Budemo ispunjeni Tvojom milošću i nebeskim blagoslovom, te činimo jedno tijelo s njim, da on bude u nama i mi u njemu. I premda smo mnogi naših grijeha nedostojni prinositi Tebi bilo kakvu žrtvu, ipak Te molimo, primi ovu našu svetu dužnost i službu, ne mjereći naše zasluge, nego opraštajući naše prijestupe po Kristu Isusu, Gospodinu našem, po njemu, s njim i u njemu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu. U jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. A sada molimo kako nas je Krist učio moliti. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego ispavi nas od zla, jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Amen. Aleluja, žrtovan je Krist Paska naša. Svetkujmo stoga u Gospodinu. Aleluja. Milosrdni Gospodine, Tvome se stolu ne usudimo pristupiti, uzdajući se u svoju pravednost, nego u Tvoju mnogostruku i veliku milost. Nismo dostojni skupiti ni mrvice ispod stola Tvoga, no Ti si nam, Gospodine, uvijek milostiv. Dopusti nam stoga, milosrdni Gospodine, da se hranimo tijelom Tvoga Sina Isusa Krista i pijemo krv njegovu, kako bi naša grešna tijela bila očišćena njegovim tijelom, a naše duše oprane njegovom dragocjenom krvlju, kako bismo živjeli u njemu i on u nama. Amen. Sveti darovi Božji za sveti narod Božji. Uzmimo i sa zahvalnošću u spomen Kristove smrti za nas i hranimo se njima s vjerom u svojim srcima. Pomolimo se. Svemogući vjekovječni Bože, zahvaljujemo Ti što si nas nahranio duhovnom hranom, predragocjenim tijelom i krvlju Tvojega Sina, Spasitelja našega Isusa Krista, te nam po ovome sakramentu zajamčio da smo živi udovi tijela Tvojega Sina i baštenici Tvojega vječnoga kraljevstva. A sada, Oče, pošalje nas da izvršimo djelo koje si nam povjerio, da Te ljubimo i da Ti služimo kao vjerni svjedoci Krista, Gospodina našega. Njemu, Tebi i Duhu Svetomu, neka je čast i slava sada i u vijeke. Amen. I mir Božji, koji nadilazi svako razumijevanje, sačuvao vam srca i misli u spoznaji ljubavi Boga i njegova Sina Isusa Krista, Gospodina našega, i blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, neka siđe na vas i ostane uvijek s vama. Amen. Amen. S ovim smo došli do kraja našeg bogoslužja ovdje u Domu Gospodnjem. Nastavimo slaviti Boga i danas i u danima koji su pred nama, gdje god bili, što god činili. Evo još jednom, neka je doista svima sretan i blagoslovljen Uskrs. Neka Gospodin blagoslovi naš izlazak i naš ponovni ulazak u njegov dom. U srijedu ćemo nastaviti s biblijskim satom, dakle u 18 sati. Molitveno-biblijski sat, razgovaramo o riječi Božjoj, molimo se, družimo se zajedno i isto tako, dakle, u nedjelju u 18 sati nastavljamo do daljnjega, dakle, dok ne krenu malo veće vrućine, dakle, u 18 sati naše nedjeljno bogoslužje. Gospodin vas čuvao i blagoslovio. Hvala Ti, Bože, za ljubav Tvog Sina,
što krvlju očisti nas svih krivica. Aleluja, budi hvaljen, aleluja, amen. Aleluja, budi hvaljen, blagoslovi nas. Hvala što poslao Sina Duha Svetog, koji vodi sve nas do Carstva nebeskog. Aleluja, budi hvaljen, aleluja, amen. Aleluja, budi hvaljen, blagoslovi nas. Hvala, čast, slava, neka uvijek bude Isusu ljubenom tvoj Spasitelju. Aleluja, budi hvaljen, aleluja, amen. Aleluja, budi hvaljen, blagoslovi nas.